strane SDP-u kao vladajuće još uvijek stranci pada. Kako to komentirate i što je po vama uzrok toga? Prava anketa i pravi komentar. Bili su europski izbori 25. svibnja, 41,5% potpora HDZ-u i našoj koaliciji. Jasno govori o tome kolika je stvarna razlika između HDZ-a i SDP-a u ovom trenutku glede potpore hrvatskih birača. Riječ je o vladi koje ne vjeruje više od 60% ljudi. Imaju premijera koji improvizira, koji se bavi internim stranačkim spletkama, umjesto da se fokusiraju na prioritete hrvatskih građana i na konstruktivan rad vlade. Stoga smatramo da je ključno rješenje da što prije dođe do prijevremenih.